Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Zapadnu stranu. S nama su danas članovi udruge Hit Scena, Josip Okupec i Senka Seljan. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vašim gledateljima televizije. Kako je nastala udruga Hit Scena i čime se ona zapravo bavi? Udruga Scena je nastala 2010. godine, baš povod, znači, promoviranje glazbe na području Zagorja i šire. A i s time taj festival koji smo, taj projekt koji je bilo plano, znači treba neko stajati za toga, to je najbolje onda udruga, tako da to je bil i taj povod udruge, otvaranje udruge i znači taj festival koji se baš upravo zbog čega smo i došli danas. Kad ste već spomenuli festival, festivale zabavne glazbe, kada se on održava i kako je u biti on nastao? Festival, pa mislim ideje su došle, ono, pošto smo isto glazbenici u toj udruzi, pa onda rekli smo ono, zašto ne bi bio u Zagorju jedan festival takav zabavne glazbe, koja je dosta zadnje vrijeme ta zabavna glazba potisnuta, pa onda od koje kakvih glazbenika isto su nam sugerirali da bi to bilo dobro u Zagorju, da je takav jedan festival, eto, s time smo i mi to pokrenuli. To je sad evo šesti festival zabavne glazbe u Zagorju. Tko će sve nastupiti na festivalu? Ove godine imamo 20 kandidata. Inače svake godine dođe preko 30-40 prijavljenih pjesama, ali jednostavno zbog samog programa ne možemo staviti više. Uvijek smo negdje oko 20 kandidata se vrtimo, tako da ove godine će nastupiti Ana Pekčec, Andrija Kos, Bela, Boris Barbarović Barba i grupa To je to. Zatim Dalibor Herceg, Giovanni Jakovac, grupa Tornado, grupa Harmonius, Irena Grden, Ivan Sečen, Jovi Band, Mario Plantak, Nenad Jurković, skupina Sinji Galeb, Stari znanci, Tex Miner and Sunset Riders, Veronika Jambrek, Vlatka, Zlatko Drveničar te Zdravko Škender. Ja bih samo tu dodao da tu recimo, možda neki imena su nepoznata, ali recimo Boris Barbarović, a to vjerovatno Crveni korali nekadašnji, onda Dalibor Herceg, on dolazi iz Crkvenice, Giovanni Jakovac također iz Crkvenice, Harmonios iz Austrije, isto jedna grupa, Jovi Band iz Ptuja, onda tu je Nenad Jurković iz Čakovca, Sini Galeb iz Ljubljane sa jednom klapom iz Dalmacije će nastupiti, onda tu su Stari znanci iz vašeg kraja, Zaprešića, to znate. Tu ima još, eto, Zdravko Škender, ne trebamo niš puno govoriti, jedna legenda hrvatske zabavne glazbe. Eto, s time da već je do sad nastupilo na tom festivalu tih 5 godina od Darko Domjana, Nano Prše, Sanje Trumbić, tako dosta, znači i ta jača imena interesira taj festival. A na koji način ste došli do ovih ljudi i na koji način se on, da li se oni zapravo prijavljuju na... Tako je, oni se prijavljuju, da. Na sudjelovanje i na koji način vi odlučite tko će nastupiti na festivalu? Gledajte, ko će, po tome, po pjesmi, znači kvaliteta pjesme mora biti i produkcijski, i pjesma mora biti, znači, tog žanra zabavnog i tako, znači, to je to, uglavnom, pošto ide u tom smjeru zabavne glazbe, ili tako. Ne može biti tamburaška ili ne znam, da ne govorim neki turbo folk ili nešto to, ne. S time da natječaj objavljujemo uvijek sa prvim, drugim, početkom godine i znači tokom drugog, trećeg, četvrtog mjeseca traje natječaj. Objavljeno je naravno svugdje po svim medijima i onda normalno kandidati se prijavljuju, a mi onda kao i stručni žiri koji je na festivalu, ujedno se onda i biraju skladbe koje upadaju, znači među te koji budu nastupili. A postoji li nagrada za najbolju pjesmu? Da, naravno. Svake godine nagrađujemo naše kandidate. Imamo 3 kategorije. Podijelimo ukupno 10 nagrada. Znači, postoje 3 nagrade stručnog ocjenjivačkog suda. Zatim se podijele 3 nagrade slušatelja Radio Stubice, koja nam je ujedno i medijski glavni generalni pokrovitelj. Kao radio? Te 3 nagrade slušatelja u festivalskoj dvorani koji glasuju putem svojih ulaznica, znači za svog najboljeg izvođača. I još jedna nagrada je scenski nastup.
Znači još to je opet isto jako bitno. Da. Ne znam, samo jesmo malo prije spomenuli, gdje se točno festival održava? Da, to nismo. To se održava znači 4.6. u 19 sati u Krapinskim Toplicama, u Dom kulture. Ulaz je besplatan? Volili bi da je to besplatno, eto, troškovi su jako veliki, tako da moramo, ulaznica 30 kuna, moramo, znači, pokrijamo sa ulaznicama isto troškove nekakve. Teško je danas za sponzora doći do novaca, tako da to je, eto. A nije to, mislim da nije puno, recimo ovakvih 20 izvođača ko voli glazbu, da to nije niš. 30 kuna nije puno nikome, vjerovatno. S obzirom da je festival zabavne glazbe i malo prije ste i vi spomenuli da zabavna glazba, što za vas podrazumijeva taj pojam zabavna glazba? Šta, pa gledajte, danas koje kakvi nameću se ritmovi, glazba sa nekih, ajmo reći, istoka, tako dalje. Znači, zabavna glazba, ne znam kako da mlađički velim, to što radi recimo Zdravko Škender, Mišo Kovač, Dražen Zečić, znači, ajmo reći, taj, razumijete, taj stil, to bi to bilo recimo, u tom okviru. Mislite da danas zabavna glazba stvara hitove? Pa gledajte, pa ajmo reći da dosta manje, jer nametnula se druga glazba ovako sluša i to je problem. Zato i mi radimo taj festival da bi mi to probali podignuti opet na neki nivo. Kako je nekad bila zabavna glazba. Jasno, a s obzirom na 20 izvođača ove godine, je li teško naći izvođače koji će nastupiti na ovakvom festivalu? Pa gledajte, da, teško je ovoga. Gledajte, ima raznih pjesama, dobrih pjesama dolazi pa nisu, malo su krivim ritvojima i harmama takvim i onda to ne prolazi, ne možemo podržati pošto je zabavna glazba, hrvatska zabavna glazba u pitanju. Se vratimo malo na udrugu, s obzirom da vidjela sam u opisu vaše udruge stoji da se bavi izučavanjem, proučavanjem glazbe i tradicionalnih običaja Hrvatskog Zagorja. Na koji način osim ovog festivala udruga to postiže? Pa gledajte, kojim kakvim koncertima isto, evo, je uključeno, ne samo festival, koncerti, takvi humanitarni i to. Znači, bi su i takva glazba narodna, ajmo reći zagorska, ajte. Imate li neke projekte, radionice u sklopu udruge? Pa za sad nemamo to. Znači, ajmo reći da nam je glavni cilj nam je festival. Znači, podignuti ga još na jedan veći nivo. Tako da, eto, da to... Ali planova ima? Planova ima svakojakih, gledajte, želje su velike i planovi, ali teško je to danas sve. Sve to košta i financije znamo sami kakve su to danas, teško sve. Jasno. A kakve su bile reakcije publike nakon prošlogodišnjeg festivala? Pa gledajte, uglavnom svi su bili oduševljeni sad. Izvođači, jedni su zadovoljni, nezadovoljni, svi nagrade ne moraju dobiti, to je jasno. A sad, gledajte, u svakom slučaju, publika podržava to i ljudi koji posjećuju to, tako da je veselje se recimo tom festivalu, eto. Svake godine nam je manje više puna dvorana ljudi, tako da velim, svi izvođači, sve pjesme se tokom cijele godine konstantno, znači, vrte na našim radio postojama, tako da ipak se, znači, ima neka korist od toga, znači, ljudi kad naprave tu pjesmu, svaka pjesma košta, tako da ipak, znači, imaju nešto, pjesma se ipak vrti tokom godine stalno po svim postajama, ipak se čuje za taj bend, za tu pjesmu, znači, ipak ima nešto od toga, ne. Nadam se da će, evo je materijal koji ćemo sad zabilježiti na festivalu, naći mjesto i na vašoj televiziji. Ja se nadam, a imate li podršku lokalnih vlasti, da se tako izrazim, ili nekih lokalnih institucija? Pa gledajte, to je, evo, to se, znači, radi se na općina Krapinske Toplice. Evo, ovim putem bi se zahvalio gradonačelniku Ernestu Svažiću, koji ima sluha, tako reći, i pomaže, maksimalno pomaže oko toga, tako da je to. Može se ostvariti taj projekt. Hoće li se, znači, festival ide već šestu godinu za redom. Jeste li zadovoljni vi kao organizatori uspjehom iz godine u godinu kako festival raste? Pa da, u svakom slučaju, jer je za taj festival već sad znaju, recimo, ne samo u Hrvatskoj, cijelo Hrvatskoj, znači, evo, Slovenija, Austrija, evo, što smo se jako iznenadili, tako da.
Koji su uvjeti, zapravo kriteriji prema kojima se bira pjesma za festival? Rekli ste da mora biti zabavna glazba. Zabavna, mislite kojem narječju? Pa gledajte, može to biti kajkavsko, isto sa kajkavskim narječjem. Da pača, znači ostalo hrvatski ne može pjevati na, sad baš na slovenskom ili ne znam, njemačkom, ajmo reći. Koliko mora trajati pjesma? Pa to je, znači to je neki standard oko 3 minute, znači 3 i pol minute. To nema striktno određeno. Dobro, ne može, pjesma ne može trajati 5 minuta, to je jasno. Niko tako i ne šalje takve pjesme, znači to negdje 3 minute, 3 i pol minute, to je neki standard, ajmo reći tako, pjesme. Koliko općenito, ne općenito, nego s obzirom na ovih 20 pjesama, koliko se pjesama prijavi, odnosno izvođača? Pa gledajte, ovo godine došlo, evo, ne znam, prek 40 pjesama je došlo. Svake godine, tu negdje oko 40 pjesama, 30-40, zavisi, dolazi pjesama na natječaj, ali gledajte, ono, 20 pjesama, to je ona plafona. Lani je bilo 24, jer pošto je bilo ono, molili su, dajte ono svima tamo, pa ajde, ali predugo je traje to. Onda ljudi ne mogu, znate, sjede tamo, to je programa 2,5 sata, ajmo reći tako. Znači, to je već ono, plafon, recimo, da negdje sjediš i ovoga. Zato zbog tih razloga ne uzimamo više pjesama. I samog štampanja, recimo, CD-a, znači 20 pjesama je ono, neki limit za jedan CD nosač. U kojem roku CD izađe nakon festivala? Pa nakon festivala ćemo, zato jer problem je uvijek, pjesme dođu pred sam kraj, nažalost. Je tako, pa onda je to teško znači, u tom kratkom vremenu i napraviti CD. Je li publika većinom iz Hrvatskog Zagorja ili dolazi iz susjednih zemalja? Publika je iz Zagorja i dolaze naravno sa svih ovoga područja, pošto su sami izvođači sa cijele Hrvatske i rekao sam šire, Slovenije, Austrije, znači dolaze, čak rezerviraju si noćenja tamo u Krapinskim Toplicama. Tako da je mešovita publika, znači svih područja. Mislim da još nisam pitala, ko je prošlogodišnji pobjednik ovog festivala? Prošlogodišnji pobjednik je Darko Domjan i Nano Prša. Darko Domjan je osvojio prvu nagradu stručnog žirija, a Nano Prša je osvojio nagradu publike u dvorani. A gdje gledatelji, osim evo sada našoj televiziji, mogu čuti za vaš festival? Pa uglavnom svim radio stanicama, eto i tu je još par televizija isto uključene koji najavljuju, pomognu, znači i ovako medijski pokrovitelji, tako da to šire ljudi zna. I naravno internet i tako dalje, to sve. Pa evo, možemo samo da spomenemo, znači, generalnog pokrovitelja, to je Radio Stubica, zatim Radio Zabok isto, zatim Zagorski list, Jabuka TV, emisija Nitko nema dva života, naravno Zapad TV. I samo da još napomenemo da voditelji ove godine na festivalu budu Jadranko Glavačević i Ana Stilinović. Hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vama što ste nas ugostili i naravno pozivamo sve gledatelje 4.6. da dođu u Krapinske Toplice u 19 sati. Eto, i da glasaju za svoje favorite. Upravo tako, i karte će biti tamo u dvorani, se može kupiti karta, 30 kuna, eto, to je uglavnom to. Hvala. Dragi gledatelji, ovo bi bilo sve za danas. Vidimo se ponovno sutra, a do tada uživajte u pjesmama sa prošlogodišnjeg hit festivala. Lijep pozdrav! Vjetar snove nosi, al ne onom koga voliš, i tebe će da zaboli. Navikla na buru nisi, Zagorje te odhranilo, u tišini mirnog brijega je vjetrova nije bilo.
sretna žena. I na jugu tu mi ima, nije zlato sve što sija, nije šećer što je slatko, odavnina znade svatko. Svaka lasta sretna koja leti prema jugu, ali je sretna kad se vrati njenom starom domu dragom. U ruka men ti ostavi, jer ti nisi djete juga, let galeba ti ne prati, pregima se svojim vrati. Slijedila si osjećanje, vjerovala i suviše, da na jugu tuge nema, sa njim bit ćeš sretna žena. I na jugu zlato sve što sija, nije šećer što je slatko, odavnina znade svatko. Nije šećer što je slatko, odavnina znade svatko. Kad smo svaki svojim putem jednog dana dušo krenuli, da si našla brzo drugog, to su mi o tebi priznali. A ja se od tog dana trijeznog oka nisam budio, al ne od nekog lošeg vina, nego što sam tebe volio. Dosta mi je tuge, mogu bez tebe, mogu opet živjet kao ranije. Nek mi tijelom teku kapi radosti, neće mene ona lako slomiti. Dosta mi je tuge, ne treba mi to, da me noću budi srce slomljeno. Neću više sjene stare prošlosti, i opet ću nakon tebe drugu voljeti. Kad smo svaki svojim putem jednog dana dušo krenuli, da si našla brzo drugog, to su mi od tebi priznali. A ja se od tog dana treznog oka nisam budio, al ne od nekog lošeg vina, nego što sam tebe volio. Dosta mi je tuge, mogu bez tebe, mogu opet živjet kao ranije. Nek mi tijelom teku kapi radosti, neće mene ona lako slomiti. Dosta mi je tuge, ne treba mi to, da me noću budi srce slomljeno. Neću više sjene stare prošlosti, i opet ću nakon tebe drugu voljeti. Dosta mi je tuge, mogu bez tebe, mogu opet živjet kao ranije. Nek mi tijelom teku kapi radosti,
neće mene ona lako slomiti. Dosta mi je tuge, ne treba mi to, da me noću budi srce slomljeno. Neću više sine stare prošlosti, i opet ću nakon tebe drugu voljeti.